Pogledaj kako je lijepo. To je prvi dio, to je nešto novo što još niste vidjeli ni na svijetu. Sad imamo jasinu ono da se prije seli. Tu se malo poškupljamo, djeca se igraju, tu su ti jezero, tu su ti ribice i kornjake unutra. Evo kad budete došli, vidite to vidimo. Gledati. Crkva ti je obnovljena, to vidiš i na ovome. Kad budeš uživo gledala, bit će ti bolje. Bit će ti jasnije ćeš ti bolje vidjeti. Sad idemo prema centru, ono što sam ti obećala da ćemo snimiti. Krenite samo župni ured. Tamo ti je župni ured puta. Vidio i to. Ovo je župni ured koji se nalazi odmah preko puta crkve. A ovo je dom sa ambulantom. Zaboravila reći da imamo, to ti je nešto novo, to znaš da se zove Sveta Rozalija, naša župa, naša crkva. Sad idemo tamo vidjeti onaj spomenik, što sam ti obećala. Bio sad spavate kod topovi, kad se probudite, onda se šuti Ivanovačka zvona. Ovo ti je križ, taj znaš i taj dio kad si ti bila tu. Sad idemo u
centar što sam ti obećala pričati da ćemo snimiti spomenik gdje je Joža gore, pokazat ću ti prstom pod kojim brojem je on poginuo. Tu ti navečer bude lijepo, lampe se upale, ove djeca se igraju, mi nekad sjedimo. Ovo ti je škola, vidio tamo školu malo. Ja još nisam nikad tu sjela. Ovdje ti tamo da te izviš malo. Ne trebam se, ja vidim sam ti. Tu se onda odzvane. Evo to ti je taj spomenik koji su poginuli u našem selu 91. Pokazat ću ti prstom gdje je Joža po redu. Evo, čekaj da se to može vidjeti. Evo to ti je Josip Regić poginio 47. godina do 91. poginio. Tu ima puno još naših ljudi i tuđi koji su poginuli i to su im ove godine napravili spomenik. Tako da vidiš malo bolje. Za semafor, tebi je čudo da mi imamo semafor, nije to više Danvorsko nekad, to ti sad Melbourne. Tebi je, ali meni nije. To si pari. Ovdje ti je dječji dom, vrtić, imamo, tamo dole imamo za mlade gdje se sastaju. Ovo ti je vlakić za djecu. Evo taj dio centra sam ti obećala da ćemo ti snimiti. Evo to smo ti snimili. Luka, si snimio dom?